Tomom Medvedom, potpredsjednicom Zdravko Bušić, potpredsjednikom Brankom Bačićem, drugom dvojicom potpredsjednika, jedan je Osijek, Ivan Anušić, drugi u Novom Vinodolskom, Oleg Butković. Zahvaliti članicama i članovima HDZ-a na sudjelovanju na ovim neposrednim izborima za najviše dužnosnike stranke, dakle predsjednika, zamjenika i četvero potpredsjednika, na zaista velikom odazivu na izbore, imamo upisano oko 215.000 članova, čak 40% naših članica i članova je izašlo. Prema zadnjim podacima, koliko vidim, mi smo dobili negdje od 82.000-83.000 glasova do 77.800, što je sjajan odaziv i veliki demokratski legitimitet novog starog vodstva Hrvatske demokratske zajednice, koji naravno obvezuje sve nas da nastavimo predano raditi kao što smo to činili u proteklih 8 godina i ovaj tim protekle 4 godine. I to prije svega odgovorno za boljitak Hrvatske, za boljitak svih naših građana, za boljitak hrvatskog gospodarstva, ali naravno i za jačanje najvažnije i najjače političke stranke u suvremenoj hrvatskoj političkoj povijesti, stranke koju je osnovao predsjednik Tuđman, naši utemeljitelji, brojni hrvatski branitelji, velika je čast, ali i obaveza biti na čelu HDZ-a još 4 godine.